Felicia Felix Mentor umrla je 1907. godine u dobi od 29 godina nakon iznenadne bolesti, one za koju Haičani vjeruju da osobu pretvara u zombija. Godine 1936. pronađena je žena koja je buljala ulicama, sve dok nije našla put do farme za koju je tvrdila da je pripadala njezinom ocu. Vlasnici farme ženu su prepoznali kao Feliciju Felix Mentor, za koju su gotovo 20 godina bili uvjereni da je mrtva, a da je to zaista ona, potvrdio je njezin suprug. Zbog lošeg zdravstvenog stanja smještena je u bolnicu, a liječnici koji su se bavili ovim slučajem njezino su ponašanje opisali ovako: njezini povremeni ispari smijeha bili su lišeni emocija, a vrlo je često govorila o sebi u prvom ili trećem licu. Izgubila je osjećaj za vrijeme i bila je prilično ravnodušna prema svijetu oko sebe.